Godine do sad 70% prioritetnih investicija ostvareno je. Kada je riječ o investicijama iznad 50.000 kuna u posljednje tri godine, 332 milijuna kuna investirano je u gradske četvrti i mjesne odbore. Najveća primjedba otišla je na račun Redfale. Ova gradska četvrt donijela je plan bez troškovnika i troškovničkih podloga, kazao je gradonačelnik, koji smatra kako za iduću godinu već sad treba poslati prioritete i onda se točno može napraviti plan. Mogu se formirati onda prioriteti i točno napraviti plan. Smatram da prije toga je teško otvoriti plan i onda dolazi do razlika. Prema tome, to je ono što nismo zadovoljni. Smatram da bolja suradnja mora biti gradski četvrti mjesni odbor sa samim pročelnikom za mjesnu samoupravu. Određeni radovi idu, grad se trudi da to u redovnom vremenu odradi. Da li će vremenski uvjeti i financijska konstrukcija dopustiti, to ćemo vidjeti, ali ono što je evidentno i zaključak svih predsjednika četvrtskih i mjesnih odbora, to je financiranje udruga i tu smo u nekakvom dogovoru i sa gradonačelnikom da se konačno odluči na koji način će se udruge financirati. Kad su u pitanju udruge, da mi radimo godišnje natječaje, sve udruge imaju mogućnost se javiti, no isto tako naglasio sam danas u koordinaciji sa mjesnim odborima i gradskim četvrtima, sa predsjednicima, ako misli da neka udruga svojim programom možda odudara od sredstava koja su dobila na natječaju, da smo spremni razmotriti te zahtjeve još dodatno i dodatno financirati kao što je bila praksa i dosad. Procjenjujemo kako će iznos za gradske četvrti i mjesne odbore u proračunu za iduću godinu ostati na razini ovogodišnjeg, kazao je Bubalo, koji napominje kako se pripremaju za veće korištenje strukturnih fondova EU u idućoj godini.